Patricija King, pionirka kršćanske evangelizacije u Americi, poznata govornica, autorica koja više 30 godina radi na širenju istine o kršćanstvu putem medija, knjiga, misija, seminara. U toku jedne misije pod nazivom Nadnaravni život kod Roberta Kotlina na temu biblijskih proroka dobila je proroštvo za Hrvatsku, iako ona nema veze s Hrvatskom nikakve. Proroštvo je vidjela Hrvatsku kao zemlju preko koje će Bog buditi Europu. Vidim Gospodina kako diše na Hrvatsku. Dobivam riječ Hrvatska. Vjerujem da mnogi koji gledaju imaju pozadinu s tom zemljom. Možda ste rođeni tamo ili ste živjeli tamo. Možda ste pozvani u misiju tamo, ali vidim Boga kako diše na vas. Diše na hrvatsku naciju. U Hrvatskoj će se dogoditi probuđenje. Za one koji su povezani s tom nacijom, Gospodin kaže, počnite moliti, jer u taj narod dolazi svježi vjetar koji vidim kako se širi diljem Europe. I bit će svježeg vjetra Duha Svetog koji će puhati Europu. Rekla je usred televizijske emisije pred milijunima gledatelja. Ovo proroštvo je dobila u emisiji na 25. minuti i 7. sekundi. No zanimljivo je da Patricija nije jedina. Nešto slično je vrlo moćno Hrvatima je prorokovala i sama kraljica mira. Gospodine poruke Hrvatima su biblijskih razmjera. Strublja apokalipse silazi pozvati izabrani narod. U Međugorju je 1984. 15. studenog Gospa Hrvatima dala kratku, ali iznimno snažnu poruku. Otkriva da smo izabran narod pa kaže, draga djeco, vi ste izabrani narod, Bog vam je dao velike milosti. Niste svjesni svake poruke koje vam dajem. Sad želim reći samo, molite, molite, molite. Ne znam što drugo da vam kažem jer vas volim i želim da molite spoznate ljubav moju i Božju. A i preko svećenika Stefana Don Gobija, Gospa je poslala poruku hrvatskom narodu. Pokušavaju vas uništiti. Ne boj se stado malo, vaša nebeska majka udjelila vam je dar da se okupite svih strana u njezinu pobjedničku četu. Došao je čas odlučujuće bitke. Ne boj se stado malo. Vaša nebeska majka udjelila vam je dar da se okupite sa svih strana u njezinu pobjedničku četu. Došao je čas odlučujuće bitke. Satona već došla do vrhunca svoje moći. Sada također u crkvi dovršit će svoje djelo. Koliko mu je Gospodin dopustio za njeno najbolnije čišćenje. Časovi koji ćete proživjeti spada među najvažnije. Svi događaj koji sam vam prorekla ispunit će se. Ne boj se malo stado. Isus vas je okupio u nebeskom pašnjaku svoje božanske ljubavi. On vas vodi savršenom ispunjenju očeve volje. Isus želi biti od vas proslavljen. Došao je čas u kojem ćete Isusa savršeno proslaviti. Vi ste utjeha njegove napuštenosti. Vi ste duboka radost njegova božanskog srca. Ne boj se malo stado. Budite moja mala djeca koju sam okupila sa svih strana svijeta za veliku bitku između Boga i Satone. Gospodin će pobijediti preko mene. Ja ću pomoću vas, moja mala djeco. Ono što se dogodilo ovom narodu postaje znak za sve. Zbog svoje vjernosti Isusu, vašoj majci, crkvi, papi, Satona je navalio na nju, pokušao da uništi. Imajući na umu ovaj cilj, družile su se sve sotonske masonske sile. Međutim, ja sam sama označila čas njihova poraza. Tako će biti za čitavo čovječanstvo. Zato vas pozivam na pouzdanje i nadu. Ne boj se malo stado. Vama je povjereno poslanje da ostvarite trijumf mog bezrešnog srca svijetu.
poručila je gospa Hrvatima 1996. godine. Vratimo se Bogu.